Evo, tako da sam danas mislio napraviti jednu edukaciju i da sljedeći tjedan ću ići za split. Pa tko bude imao tamo suradnike, organizirali smo za 7.4. u 18. sati u druzi kadulja lička 9. .00. Ali za detalje se još možete obratiti spličanima. Gospođa Iris Simonović je to organizirala, tako da moći ćete i nju, ili meni isto, osobno se javiti. Idem sljedeći četvrtak i bit ću tamo petak i subotu, u nedjelju ću se vratiti. Evo ovako, prvo što je jako važna informacija kada radite registraciju. Ima dva načina. Jedan je način da pošaljete referral link vašoj osobi koju želite sponzorirati. A ono što se zna događati je da novo sponzorirani ne bude kod vas, nego se direktno pripoji skaiu. To se događa samo radi jednog razloga što registracija traje jako dugo. Jedna registracija bi trebala biti gotova u roku od desetak minuta. E sad, ako pogledate koliko tu podataka se traži, složit ćete se sa mnom da u dvije minute svaku, pa čak i onaj koji tipka sa jednim prstom, može utipkati i napraviti registraciju. Znači, kad se klikne na link, imate telefon, uvijek pišete samo 385 za Hrvatsku ili ne znam 381 za Srbiju. Znači, početni broj i odmah će vam izbaciti zemlju i već možete ići na e-mail. Pogledajte da bude e-mail adresa točna, jer ako je netočna, nećete moći verificirati. E first name znači ide ime family name, to je prezime, i kreirati jedan password. Kada upišete password, otvorit će vam se još jedan prozor ispod da potvrdite taj password i na taj način ne možete e, pogriješiti i dolje stisnete na sign up. Znači to se može napraviti u dvije minute. Ako registracija traje 10, 15, 20 minuta, nažalost serveri se pogube, i onda je velika mogućnost da izgubite tog čovjeka ode u Skyway. E sad oni kažu imate rok 7 dana da se prijavite. Međutim, evo, osobno na mail Kudrašovu na ruskom treba pisati. Čovjek je bio na godišnjem odmoru dva tjedna i onda to sve stvara probleme. Onda je najjednostavnije rješenje otvoriti novu mail adresu, treba novi telefon i e, registrirati osobu još jedan put. Jel? Tako da to obratite pažnju i recite ljudima da registracije evo, tih par 4-5 redova napravi se u minutu dvije. Ako se radi registracija na mobitelu, onda će potrajati 5 minuta i meni toliko traje, ali izbjegavajte to, radije naravno ovaj, sjesti za eh, kompjuter i normalno onda se to može napraviti. Drugu vrstu registracije ću vam pokazati u... E, tako je, to ide samo preko refera linka. A ova druga vrsta registracija ima rok trajanja, ne znam točno koliko jer je to nedavno počelo, ja nisam do sada koristio, ali neki moji suradnici sa velikim uspjehom, to koriste, direktno znači iz back office pa ću vam pokazati na koji način to ide. Zašto kažem rok trajanja? Mislim da je 7 dana ili 14 dana, treba kliknuti i potvrditi. Evo, sad ćemo... Malo bih vam htio pokazati naš back office kada sam slagao ovu prezentaciju ima 48 slika. Neke su se pobrkale, ali snaći ćemo se. Kada to sve ispravim, onda ću staviti na, i na Facebook grupu i mailom ću poslati, pa ćete moći proslijediti. Ali moram malo dotjerati, sad sam samo privremeno stavio u pdf Evo dakle, kada se ulogirate, ulogiranje u vaš nalog ili back office se vrši da upišete svoju mail adresu i password koji ste dobili. U slučaju da ne znate password, kliknite zaboravljena lozinka, upišite vašu mail adresu i sistem će vam poslati na vaš mail jedan link gdje ćete kliknuti i tamo možete upisati vaš novi password. Evo još pitaju ljudi da li ima webinar. Sad smo počeli. Evo, nažalost tako je ispalo danas. Javit ćemo, a javit ću i mađarima, oni imaju u srijedu, da pripaze na to zbog te vremenske oscilacije. Dakle, malo ćemo back office, znači ako ste se uspješno logirali, onda vam se otvori ova stranica. Ono što treba što prije svako da napravi, to je verifikacija. Inače, iznad vašeg imena crvenim desno piše not verified, znači nije verificirano i to onda možete napraviti. Evo, kad kliknete na My Profil, šta se otvara? Verifikaciju na osobni podaci i dokumenti. Ili ako kliknete na Not Verified, isto vam se otvara da trebate verificirati. U ovom slučaju znači, treba upisati osobne podatke. Evo, odmah idemo na sljedeći korak. Znači, E, name malo tu imaju greške na engleskom prijevodu, ali trebate znati da e, gore treba pisati prezime sa ČŽŠ. Naravno ako imate takva slova u prezimenu, a ispod toga u drugom redu piše se sa engleskim slovima prezime. Onda ide ime, isto, prvo sa, ne znam sad ovo je Marija, ali ne znam... E, znači neko ime koje, koje ima ČŽŠ i e, i onda ide opet engleski vaše ime znači, pošto Rusi koriste dosta ČŽŠ, onda su stavili da se to može tako napraviti e, gender, znači stavite da li je male muškarac ili female žensko, datum rođenja, znači dan, mjesec i godina, izaberete državu u kojoj ste rođeni, odnosno gdje živite, i dalje onda kliknete ovdje zeleno na forward. Ako ste pogrešili, možete se vratiti i ispraviti. Ali prije forwarda, ja uvijek pogledam, pregledam još jednom. Znači slova, sve točno da, da bude sve u redu. Onda e, izaberete ako je osobna ili lična karta, onda je Identity Card. A ako ćete staviti putovnicu, paš, onda ćete to odabrati. E, serijski broj, znači broj osobne iskaznice. I datum kada je osobna iskaznica izdana, znači 28. aprila 2016. godine. Ko je izdao tu osobnu iskaznicu? To obično bude u Hrvatskoj policijska uprava ili policijska postaja. Ne znam, PP Beli Manastir, PP Osječko-Baranska, PU Istarska i tako dalje. I onda dalje idete opet na forward, dalje. Onda vam se, a jedan sam preskočio, otvara vam se e, država registracije i adresa. Nigdje ne piše da treba poštanski broj, ali ja uvijek navedem prvo poštanski broj, grad, stavim zarez i onda upišem ulicu. Nakon toga, kad ste stisnuli forward, otvara vam se ovaj četvrti, vidite ovdje personal data je bilo, pa pasport data, registration adres i onda uploading of the documents. Onda kliknete ovdje, odaberi datoteku i trebate imati uslikanu ili skeniranu, skeniran vaš osobni dokument, prednju i zadnju stranu. Znači tamo gdje je slika, a na drugoj strani, na hrvatskoj osobnoj, je, su naše adrese. Vjerojatno su tako i ove druge osobne i onda ne smije biti veća od 3 MB, znači ako ste uslikali ima 5, 6, morate ju smanjiti. Ima programa za smanjivanje, jedan od dobrih programa za slikanje i smanjivanje je Fast Tone Image. Ja, ja taj koristim, to je besplatni program na internetu gdje možete za sekundu dvije smanjiti vaš dokument. Ako niste vični tome, onda nađete nekoga ko će vam pomoći. Ili ako slikate recimo sa mobitelom, stavite slabiju rezoluciju, onda nećete morati mijenjati. Kada ste odabrali datoteku, znači datoteka mora biti spremljena negdje, na, ne znam, mojim dokumentima ili na desktopu, stisnite ovaj zeleni upload i onda će biti potrebno nekoliko trenutaka ovisi o brzini interneta i ovisi o e, veličini datoteke. I kad postavi, onda opet odabere datoteku i uzmete drugu stranu, osobne iskaznice i upload. Kada se to završi, onda će vam e, se tu otvoriti da trebate klikniti, to nisam mogao slikati, da prihvaćate Znači to kliknete na to i onda stisnete OK i čekate obično za 3, 4 do 5 dana najviše će vam verificirati dokument. Imate još jednu mogućnost, to po vlastitom izboru, kada kliknete znači na My Profil, imate ovdje tu Add N underage. Znači dodajte osobu, maloljetnu osobu. Znači to radite samo onda ako želite upisati i kupiti nekoj maloljetnoj osobi paket, onaj kid ili ili ovaj drugi za studente. Kada kliknete na dodaj taj underage, sam ne vidim, jesam Mislim da je to. A, e, taj mi se slajd negdje pobjegao. Ali isto će otvoriti dokument kao kad ste radili verifikaciju. Znači, ovako će vam biti otvoreno. I onda ćete tu upisati ime i prezime maloljetne osobe, sve. I naravno i e, njima isto treba neki dokument pa da se na kraju onda postavi neki dokument sa slikom. Znači, to radimo samo onda ako želimo nekoga neku maloljetnu osobu registrirati u svoj back office, znači od 0 do 17 i pol onda, onda radimo tu, ovaj, tu verifikaciju. Što se tiče... Paketa, kao što ste vidjeli, pojavilo se u back office, -u, pojavilo su se dva nova paketa. Jedan je manji, 300 dolara ide na dva mjeseca, diskont je 110, dobiva se 66.000 dionica. Ako platite obje rate, dobit ćete 21.000 dionica bonus, znači ukupno 87.000. Za drugi paket ide 500 dolara mjesečno. Isto vrijedi. Tu ne morate u stvari obje rate. 125 je diskont dobivate 125.000 dionica. <coughs> za manji paket ćete dobiti <coughs> u eko tehnom parku će zasaditi jedan grm borovnice, a za Ovaj drugi paket će vam zasaditi jedno, jednu vočku, znači jednu jabuku, krušku ili već šta uspjeva tamo u Bjelorusiji. U vaše ime i bit će natpis znači sa vašim imenom. Inače to imaju samo oni investitori koji su investirali paket od 5000 dolara ili više, znači oni će imati na, na tim vočkama. E, kad smo već kod tih natpisa, svaki onaj investitor, pazite sad, koji investira bilo koji paket, pa čak i najmanji od 25 dolara mjesečno, će u muzeju, u Eko parku biti njegovo ime. Osim ako izrečito ne želi da mu se pojavi ime. Znači, ako neko ne želi, mora javiti u suport da ne želi. A svima vama koji ste investirali do sada, i svima vama koji niste još do 16. četvrtog, ko bude investirao, znači još malo više od dva, skoro tri tjedna, će ime biti u muzeju da se to ovjekovjeći i bilo kada neko bude došao tamo u Ekotehnopark, moći će pročitati sva ona imena koji su pomogli Skywayu da stane na svoje noge i da krene raditi. Evo jedna lijepa i dugoročna vječna gesta. U back office -u kad kliknete na investment, otvara se meni sa my certifikatom, investment program, installment i my installment. My certifikati, znači moji vlastiti certifikati, to ćemo pogledati. Investment program, tu su sve investicije. Installment, znači oni paketi koji idu na rate. I My Installment, to su vaše mjesečne rate. Evo je isto. Sao malo. Aha, da. Kad izaberete recimo jedan paket, ovo u redu stoji. Recimo ovaj je 25 dolara mjesečno onda će vas pitati da li želite dodati maloljetnu osobu, znači tu još imate šansu dodati, ako njoj želite kupiti, i pitat će vas, znači ako ne želite maloljetnoj nego sebi, onda ništa tu ne klikate. Jedan distributer ili investitor, da kažem, je imao s time problema, stalno je ovo klikao i nikako nije mogao kupiti sebi paket, jel? Znači, to ne treba dirati. Imate ovdje pay from the internal account, znači platiti sa unutarnjeg računa, ako imate novca već na SkyWay-u ili kao kada smo radili rezervaciju, pay from the external payment system, znači sa vanjskog. ADV ADV keša želite uplatiti ili ne znam Payera, Bitcoin računa i tako dalje. Znači to je to je zato. Znači ovdje ja sam kliknio pay from the internal account i sad ovdje imam na bonus računu 52 dolara. Upišete ovdje 50 ili na main accountu, na main računu. Ako imate onda tu pišete, možete i kombinirati. Kliknete zeleno check out. Onda vam se otvori još jedna stranica gdje isto treba potvrditi investiciju, ok, i onda još jednom invest i onda vam se račun pojavio u My Installment program. U ovom slučaju prva rata ide 50 dolara zato što je to akcija, ako platite prvu ratu duplo onda dobijete još 3750 dionica. Ovako izgleda jedan paket, koje je otplaćeno. Recimo, ovaj paket je bio registriran, naručen 22. .4. 2016. u 23 sata i 14 minuta po moskovskom vremenu. tada je to bilo 65.000 dionica, 300 dolara je koštao. I ovo su otplaćene rate, znači 22., 24., 22., 5., 6., 7., 8. i 9. Ja mislim da je to bio moj prvi paket koji sam kupio. Evo recimo jedan sadašnji paket u otplati. Znači 17.10.2016. u 11.55. je naručen. 405.000 dionica, košta 1800 dolara, mjesečno se plaća 200, sljedeća uplata je 17.4.2017. 17. Koliko je plaćeno u tom momentu? 1200 dolara. Znači, status zeleno znači da je plaćeno uspješno. Ovo je isto. E sad ovdje 17.12. je ta osoba kliknula ovdje, kaže preskoči ovu uplatu i plati sljedeću duplo. Znači, ako želite preskočiti jednu uplatu, onda to kliknite. Znači, u tom mjesecu vam je gusto, nemate 200 dolara, platit ćete duplo. I vidite, znači, 17.12. to je vrijeme pred Božić, kad treba novce za druge stvari, jel? Ovdje je preskočeno i 17.1. je ta osoba morala platiti duplo 400 dolara. Dvije rate se ne mogu preskakati, samo jednu se može preskočiti. I onda 17.2. opet, pa 17.3. i sad će doći 17.4. sedma rata i 17.6. zadnja deveta rata kada će biti znači, plaćeno sve. Znači ovaj ovaj žuti, znači da je propušteno plaćanje. A ako kasnite sa uplatom, onda vam se ovdje zacrveni. Sad oni su slali mailove, slali su SMS-e, pa su vidjeli da su pretjerali i sada ne šalju ljudima. Možda im je neko prigovorio da su dosadni ili da ne trebaju tako, tako da su prihvatili taj savjet i iako po meni ne bi bilo loše jedan, dva, makar da, da se pošalje, preporučit ćemo to kudrašovu, pa makar na mail, jel, da ne bude ono svaki dan SMS da kasnimo sa plaćanjem. E, kad, da bi platili jednu ratu, samo da vidim je imamo ovdje, evo ovdje se može vidjeti, e, vi trebate samo kad je novac na računu, znači u ovom slučaju isto paket od 200 dolara, treba biti dostupni 200 dolara i samo treba na ovo zeleno kliknuti pay jednom i vama će se automatski, evo sad su to poboljšali, osvježiti stranica i e, pokazat će vam ovako zeleno da je plaćeno. Sad, e, koja je razlika između ovih paketa i ovoga. Recimo u ovom paketu, on je rezerviran 10.3. To je ono bio zadnji dan. I vidi se da je crveno. 24. dan će obrisati. Znači, to je mislim 4. Ne, to je... Da. Četvrtog, četvrtog će obrisati ovaj paket ako ne bude plaćena prva rata. Isto vrijedi i za rate. Znači 23 dana smijete zakasni, 24. dan vam se obriše. Ali radi onda kliknite ovdje skip da preskočite, prvu ratu ne možete nažalost kliknuti, jel? Ili se javite vašem sponzoru da nešto uradite, jer šteta ako platite 4-5 rata i zakasnite 24. dan, onda vam obrišu paket, izgubite sve dionice, a iznos koji ste uplatili, recimo ako ste četiri rate uplatili, 800 dolara, vam sjedne u share, bo, bo, share account, share račun, i od tamo onda možete kupiti dionice iz tablice, ali, naravno puno manji diskont. Pa je to onda šteta propustiti. Još nešto. Kod svih tih paketa, znači imamo bazni, 315 tisuća, imate bonus 63 tisuće Ovdje, da bi dobili od ovog paketa ovaj bonus, potrebno je u roku kad ste platili prvu ratu, u roku 30 dana, učlaniti dvije osobe direktno i oni trebaju kupiti neki od paketa. Čim plate prvu ratu, vi ste se kvalificirali za bonus. I kad otplatite zadnju devetu ratu, onda će vam ovaj bonus od 63.000 dolara sjesti na vaš share račun, odnosno premium račun. U ovim paketima, evo recimo u start paketima, ne morate nikoga učlaniti, trebate samo prve dvije rate platiti. Znači ako je 25 dolara mjesečno, onda platite 50, odmah ću vam i nuditi kao i ovdje 50. Ako je, ne znam, 200 dolara bio paket, onda će vam nuditi 400 da trebate platiti. Vedite kako se diskonti mijenjaju. Ovo je 17.10. se dobivalo 549.000 dionica, a sad je 270. I sad kad u 5 šestom mjesecu bude deseta faza, onda će to od 270 pasti možda na 170. I tako dalje. Ako idete na moje certifikate, znači investment i moje certifikate, ovo isto trebamo objasniti. Kad platite zadnju ratu, onda vam se kreira certifikat. Prvo će vam se ovdje, u u mojim certifikatima trebate kliknuti na taj ugovor jel? da vidim jel' ima tu nema to je negdje dalje na ugovor da prihvaćate te uvjete korištenja i onda vam se pojavi da je registrirano i ovaj number taj broj SVC znači broj tog certifikata se pojavi obično u roku od 5-6 minuta Znači, dok se to ne pojavi, vi ne možete ovdje vidjeti ili download skinuti certifikat. Nakon, znači, 5-6 minuta to možete. E sad, oni imaju određeni vremenski period kad iz Skyway capitala prebacuju u ERSSH. Znači, -Asian, Asian Rail Skyway System Holding to je kada se dionice prebacuju holding koje odakle će ići van na burzu. Recimo ovaj 10.3. 2500 dionica, on je registriran i vi njega možete vidjeti, ali ne možete još naručiti certifikat jer nije u holdingu. Recimo ovaj dolje, on je 9. 65.000 tisuća dionica. Znači njega se može naručiti. Znači, možete klikniti ovdje na pay. Onda ćete tražit će on sistem da platite 10 dolara za izradu i za slanje na vašu kućnu adresu. Više ga ovdje, možete ga vidjeti, ali piše da je Cancel, Znači da je poništen jer je poslan na ERSSH. Ovaj u sredini, ovdje smo kliknuli na pay for delivery, platili smo 10 dolara i ovdje bilo je u procesu, evo sada je to, kaže da je making, znači da je napravljen i sada čekamo da on taj certifikat dođe na kućnu adresu tu možete vidjeti certifikat i možete ga skinuti. To čim ste kliknuli ovdje da platite i platili ste, vi ga odmah možete skinuti, ali original će vam doći, kažu mađari, otprilike 2 do 3 tjedna, ali prije 3 tjedna. Znači oni kad izrade, ne znam, par stotina komada, onda uzmu pa pošalju. Znači ne mogu svaki dan izrađivati jedan po jedan certifikat i slatne, kad se skupi jer ne naručuju e, svi. Kada vam taj certifikat ode u holding, možete sebi kliknuti ovdje na ovaj plavi extract from the register i skinuti u PDF-u. To je sa potpisom Unitskog, kao i ovaj certifikat iz holdinga, a ovi certifikati koji su u Skyway kapitalu, to je e, potpis od Kudrašova. Znači, kapital je kao zamislite kao brokersko kuću koja radi za Skyway Holding. Tako da ovdje možete dobiti u registar izvadak, koliko broj, broj dionica, koliko imate datum, vaša adresa, broj osobne, sve navedeno sa vašim svim osobnim podacima možda malo izgleda previše informacija, ali ako budete imali te certifikate, malo kliknete, pogledate, vidjet ćete kako to izgleda. Da vidimo šta je na sljedećem slajdu. A ovdje je samo kad kliknete na jezik, znači koji jezicima da vam bude back office. Ovo je novosti, tu su mi se malo slajdovi poremetili, to ću morat poredati. Znači uvijek možete, ne ovo su dokumenti, pardon. Tu imate dokumente, recimo 15 faza na ruskom jeziku. Marketing na engleskom, marketing na ruskom, novi marketing engleski. Znači sa downloadci možete skinuti te pdf dokumente. Ugovor o investiciji na engleskom, na ruskom, konvert neki eko tehnopark financing znači financiranje eko tehnoparka to su sve dokumenti koji je su javni i vi si možete upotrebiti ako neko je skeptičan ili nešto hoće znati e, imaju oni koji su rekli da ne postoji kudra šov ja, ja sam razgovarao s njim i slikao sam pa sam mu poslao sliku da vidi pa evo dakle naravno ima skeptika i to je normalno Ovdje, su, ovdje je sve dokumentirano i novosti koje se objavljuju jako puno novosti ima dobivate i na mailove vidjeli ste da ja ne objavljujem sve novosti jer nema smisla sada ako se pojavi u nekim novinama časopisu nekom da sve to objavljujemo da čitamo znači toliko baš sve ne moramo znati ovdje što se tiče vaše profila, imate personal data, tu si možete vi upisati, sad ime i prezime ne možete tu ovaj, promijeniti, ali si možete upisati Skype, drugi telefon, neki kontakti, Facebook, Twitter, to će vam vidjeti samo vaši ljudi koji su u vašoj mreži, te kontakte, i vaš direktni sponsor, znači nitko drugi. Kad nešto upišete, kliknite ovdje na ovaj naranđasti da su ti da prihvaćate promjenu i onda će vam se to ažurirati. Imamo još jedan settings, tu si možete dodati opciju za isplatu. Znači, ako želite, e, napisati, upisati vaš račun. Recimo, ADV cash, sad nisam sve poslikao. Ovdje imate, možete na vizu ili master karticu i na neke od procesora. Znači, ako budete željeli isplaćivati iz Skyvea. Za sada dionice ne možete prodati, ali možete svoju proviziju koju ste zaradili sebi isplatiti recimo na ADV cash. Minimum isplate 30 dolara i zato skinu 1 dolar. Ovdje se upiše broj računa, dodate, znači to je jednostavno samo. Zatim imamo ovdje... Transakcije, znači banking, e, imamo transakcije, kad e, kliknete, vidit ćete tve, sve transakcije koje ste odradili. Kupovinu dionica, kupovinu, e, znači slanje nekome, znači apsolutno sve. Depozit je za uplatu na Skyway. Fund transfer je kad želite slati nekome. Withdraw request, znači e, zatražite isplatu na vaš bankovni račun. E, ovo su invoices, evo to je baš sada otvoreno. Znači to su računi. Znači ovdje je sada bila, e, bio pokušaj uplate 200 dolara. <kuh> Nisam to uplatio, samo sam htio napraviti da slikam, pokažem. Sad mogu kliknuti na pay pa završiti plaćanje ili stisnem na cancel jednom potvrdi i poništim. Znači ako imate tako neke pendinge, možete tu klikniti na pending, tu na cancel ih možete obrisati. A settings, to je ovo što sam malo prije pokazao, znači dodati bankovni račun. Evo ovako, znači transfer novca na nekog drugog suradnika. Ako imate na main računu, ili na bonus računu možete od 1 dolar, znači mora biti zaokružena 1 dolar, možete poslati nekom. Znači tamo gdje vam je novac, kliknite iznos, ovdje upišite njegovu mail adresu, kad kliknete na find i ako je dobra adresa, onda će biti zeleno njegova mail adresa i njegovo ime i prezime. Ako ste upisali pero.djetlić, taj nije registriran u skyway -u i njega nije našao, molimo provjerite. Možete bilo kome poslati, zato pazite kad šaljete, kad ste kliknuli na find i on je našao, imate točan iznos koji želite, kliknute, otvorit će vam se ovdje jedan send i onda će vam gore otvoriti jedan prozor da se upišete kod. Taj kod vam sistem pošalje ujedno i mailom i na SMS poruku. SMS dobijete odmah, a mailom meni barem zna zakasniti između 10 i 30 sekundi. Kad upišete točan kod, kliknete OK i novac je prebačen, transferiran na nečiji drugi račun kome, kome ste željeli poslati. Zato kažem pazite kome šaljete da provjerite jer ne može se vratiti nazad mora vam ta osoba vratiti, ako ste poslali nekom Rusu, onda ja o vama. Ako idemo na banking i kliknemo deposit account, ovdje upisujete iznos koji želite, kliknete na zeleno deposit i onda će vam otvoriti između ostalih, recimo BTC, ADV Cash, Payer, Ovaj bankovni transfer će vam isto ponuditi, ali ako je iznos manjio za sad od 5000 dolara, onda će vas uputiti na ADV cash. Ako imate više od 5000, onda kliknete i izbacit će vam podatke o banci u Češku i novac u pravilnu iz Europske unije stigne za jedan dan. Ako ste kliknuli sad moramo ovako. Znači, ovo su isto mogućnosti uplate. Kiwi, Yandex, Web money, ne znam ih, nije sve. Bitcoin, Perfect Money. Vidite ovdje na Bitcoinu kaže transfer fee 2%. Ja kad sam uplaćivao Bitcoinom, ja sam išao na ovaj e-coin. I tu sam upisao, tu sam prebacio. <klično> sa Bitcoinom i novac je normalno sjeo. Znači bez provizije. Tako da si to možete kombinirati. Gledajte znači gdje ima provizije da vam ne skidaju. Još uvijek nam nisu odobrili Visa i Mastercard direktno u Skyway, ali u ADV Cash ide. Ako ste kliknuli na ADV Cash, onda će vam se otvoriti ovo i ovdje. Vidite, ima i Bitcoin, tako je, evo baš sam to htio reći, znači preko ADV casha imate Bitcoin, isto tako i bez provizije. Ali ako sad baš kliknemo na ovaj ADV cash, ja klikam kod da je web stranica otvorena, onda vam se otvori logiranje na ADV cash, logirate se, ADV cash zna poslati jedan kod, peteroznamen, ne, ne pet ili 7 zamjenaka na mail i onda to trebate upisati i onda se ulogirati u ADV cache. Kad ste se ulogirali, samo traži da platite pay. Ako imate novca resivo na euro računu, onda izaberete euro račun i napravi automatski konverziju. Ako imate dolar, onda kliknete dolar i platite i novac će odmah biti u Skyway back office-u. Eto smo prošli. Dobro. Onda imamo ovaj events, events. Znači imamo konferenciju u Parizu, kliknete na to, možete si kupiti kartu ako želite ići u Pariz na konferenciju. Ja tamo ne idem, već sam bio u Parizu i mislim da nema potrebe ići tamo na jedan neki seminar. Puno je važnije otići u Minsk, mislim da se slažete sa mnom. Zatim imate webinare i offline events. Da vidimo kako je posloženo. Evo, ovo su uh, offline events, znači offline seminari. Evo, vidi se u četvrtak Hrvatska Osijek Skyway. Isti dan je u Litvaniji i u Grodno u Belaru, Bjelorusi i još dva. Znači četvrtkom su ljudi marljivi. Evo u Njemačkoj, Poljska i tako dalje. Znači to su offline seminari. <hle> Webinari. Evo ga danas. Vidite oni su stavili po 21 sat. Malo nas zbunjuju ti ovaj, sati, ali tu su upisani. Sad ćemo to ispraviti zajedno sa mađarima jer mislim da će svi imati ovaj tijan taj problem. Mi smo prvi nadrapali jer smo ponedjeljak. Da, ovo je bilo o Parizu. Znači ovdje dolje u produžetku, to više nisam ni slikao, se može naručiti karta za ulaznice za Pariz. Ne znam koliko je 40-50 dolara, nije bitno. Da, ovo sam htio pokazati. Znači, kada vi uplatite na vaš račun u Skyway, putem nekih od procesora ili banke, novac će sjesti na main račun. Ako vama neko prebaci, isto će sjesti na main račun. Odavde, taj novac možete kupiti dionice, sve vrste dionica, osim onih dionica paketa koji se kupuju sa bonus računa. To su one tri, ona tri paketa. Sa main računa ne možete isplatiti sebi na banku. Znači to bi bilo kršenje zakona, pranje novca i to ne možete, ali ih možete proslijediti dalje ili kupiti pakete. Sa bonus računa možete sve. Znači sve vrste dionica možete slati nekom drugom, Možete si poslati van na banku, možete kupiti iz tablice, možete pakete plaćati, mjesečne rate, znači apsolutno sve. Iz share računa, tu vam sjeda ako recimo imali ste u mjesec dana nekoliko prodaja. Recimo imali ste 51 prodaju, znači uvijek nakon 5., 10. i 20 uvijek vam se povećava za 1% e, više. E, taj share account, ili ako ste lider ili veći nivo, vam novac jeda tu na share. Odavde možete kupiti pakete iz tablice. Znači samo to. Premium račun, kada otplatite jedan paket i oni bonus, one bonus dionice će vam uvijek sjedati na premiju. To ljude zbunjuje jer to nije u certifikatu. Da bi to htjeli staviti u certifikat, pazite, to jesu već dionice. Znači s tim ne morate žuriti danas, ne morate ni u devetoj, ni u desetoj fazi. Možete to napraviti u 14. fazi, dionice će vam biti iste kao i danas. Znači, ako ste otplatili dva, tri paketa, uvijek bonus će se ovdje zbrojiti. I odete u tablicu i uzmete najmanji paket od 15 dolara ili od 100 ili već koliko imate na share accountu. I onda će vam se ovaj premium račun pribrojiti. Znači kupili ste recimo 375 dionica, platili ste 15 dolara iz tablice, a ovdje imate 22.500. Onda ćete imati 22.500 plus ovi 375, znači 25.000 dolara. 26.200, da ne računam sada. Evo, ovo što je Krešimir malo prije spominjao, u back Officeu imate ovako, register your partner. Upišete prezime na engleskom, ime, telefon, mail adresu. Kliknete ovdje na confirm, i sistem njima pošalje jednu pozivnicu da si završe registraciju. Znači, to je nova stvar. E, dobit će i SMS o tome da je registrirano u sistemu i dobit će u mailu isto tako. Ne mora na engleskom. Pa, ist, istina, da, baš sam razmišljao da ne mora, jer on će kasnije moći sebi ovaj, sve upisati, e, korekcije napraviti i tako dalje. No? Evo, znači neki ljudi to koriste sa uspjehom. To je ujedno kao jedna predregistracija i rezervacija. Ne treba, eto, super, hvala. Drugi sistem je, znači da idete na, na vaš e, e, referral links, Izaberete jedan od linkova, možete ih kopirati da ih označite ili kliknete ovdje na kopi i taj link šaljete novoj osobi. Ako vi radite registraciju, onda trebate se izlogirati, znači kliknuti na ovo i onda zalijepiti u tražilicu, stisnuti Enter i onda možete napraviti registraciju. Ovo isto mnogi ne znaju, kada idete na vašu statistiku imate personalnu statistiku imate sumari imate strukturu sad ovdje smo na strukturi vidite tu je plavo tu ovo je probni račun pa nema nikoga tu vam je u strukturi koliko imate klijenata partnera i tako dalje i ovdje po broju ljudi koliko konzultanata, koliko mastera i tu su ovi ostale. Ako kliknete na ukupnu statistiku, imate general opću statistiku i tu možete kliknuti i statistik by countries, znači po zemljama, da vidite u koje zemlji, iz koje zemlje imate ljude u skyway -u. Tu će vam se ispod pojaviti spisak, a ispred, kad osoba ima nekoga, ima jedan plus, kliknete na njega i onda vidite i sve ljude ispod toga. Osobna statistika vam pokazuje koliko ste investirali, koliko ste investirali iz share računa, koliko ste zaradili provizije, koliko dionica imate, koliko ste rezervirali dionica i koliko su vaše prve linije investirale. Tu možete sebi staviti zadnji mjesec, određeni period od početka, znači možete se igrati. Znači, trenutni status je ovome partner, ovo je Mariji. Da bi postali konzultant mora 100 dolara imati, i treba imati dvije osobe od 100 dolara. Znači sljedeći nivo poslije partnera je konzultant. Znači tu su vaše kvalifikacije. Znači nisu ljudi znali da se može kliknuti na personal, na ovaj sumari, na strukturu. To sve možete klikati malo pogledati. E ovo moram ići ovako. Tu mi se poremetilo. Evo ovako, kad nekoga registrirate, treba verificirati i telefon. To je prvo što ja odmah napravim. Znači, idete na profil, verifi your phone, kliknute na ovo narančasto, onda vam se sad, otvori ova stranica i osoba koja je dobila SMS poruku ili na mail kod ovdje treba upisati. Tu se trebate požuriti jer ima minut i pol. Ako niste to uspjeli napraviti, imate još devet pokušaja. Imao sam do sedmog pokušaja, sam došao jer žena nije znala pročitati poruku i javiti u roku od minutu i pol, jel potrajalo uvijek 4-5 minuta. Ali onda se ispraksirala i sedmi put je uspjela i poslala i onda sam ja upisao, stisnio konfirm i bilo je sve u redu sve je stvar prakse. Kada uđete u back office i vidite u strukturi tamo moja statistika crne ljude, crne osobe, oni su klijenti. Zašto su klijenti? Zato što nisu kliknuli recimo na, imate ovdje kabiner for partner i investor. Znači sada smo na partnerovom kabinetu, treba kliknuti na ili na rewards plan ili refera link i onda će vam se otvoriti ovo i kliknuti na accept ugovor, znači prihvatiti uvjete korištenja. Kad ste to kliknuli, otvorit će vam se ovaj ugovor, a ne vidi se, i ovdje ima znači, da prihvaćate e, zeleno i kad ste to kliknuli da prihvaćate, onda će vam on se otvoriti da je uspješno bilo i onda opet možete ići na go to partner kabinet, znači osoba koja nije prihvatila te uvjete ne može nikoga upisati i ne otvara mu se referal link. To su tako evo radnje koje treba svako napraviti, ovo smo vidjeli. Inače, evo ovako izgleda novi račun. Znači, odmah vam tu sistem ponudi. Kaže, vi niste verificirali vaš telefon. Kliknite na profil i verificirajte ga. I onda napravite verifikaciju telefona. Kaže, vi niste verificirani. Kliknite na verifikaciju ili na ovo crveno, not verify. To mora biti zeleno svakome. Zašto je važno da bude verificiran račun? A, ako se sjećate ovih novogodišnjih bonusa, onaj koji nije bio verificiran nije dobio te bonuse. Ako ste imali osobu koja je kupila paket taj novogodišnji, niste dobili 300 dionica dok se ta osoba nije verificirala. Znači svaka osoba treba napraviti verifikaciju. Više ne treba stavljati nikakve račune od režija, dovoljno je samo znači osobnu ili putovnicu i bit će vam verificirano. To oni moraju pregledati, znači službenici, iako vidi da je jasna slika, znači ne smije biti mutna, onda će to biti u redu. I na kraju, ako kliknete na ovaj My Shares, tu će vam pisati vaše dionice, Znači ova osoba ima 58.480 dionica i rezervirano u instalmentu u ratama 386.250 još otplaćuje. Znači tu uvijek možete kratki uvid imati u vaše dionice. Isto tako idete na investment, my e, certifikat i tamo isto možete, ali ovdje sistem zbroji umjesto vas. Znači, evo, možemo ovo samo još ponoviti, znači, share accounta treba uvijek kupiti iz tablice prije promjene diskonta. Znači, prezadnji, zadnji dan, onda kupujete, jer imate što veću sumu, uvijek možete, ako vam fali recimo do 100, platiti plus bonus ili main account, <clears throat> tako ako želite uzeti i veći paket. I 45. slajd, nema ga, ovo smo ostavili za kraj. Pa evo, vrijeme je i prošlo, iskreno mislio sam da ćemo za 40 minuta to završiti, ali evo, jedan po meni odličan back office, puno toga su oni popravili, to je novi back office, prije smo imali onaj stari, ali je pregledan, imate sve informacije, trebate malo čačkati, klikati, jedino si nemojte naručiti neki paket kojega ne želite platiti. Znači, ako želite platiti, onda slobodno naručite, imate 23 dana da si platite. Šta smo još htjeli? Da. Pa evo, Eko Park. O, ova trasa je skoro gotova, to su sada objavili danas. Tako da do prvog sedmog bit će četiri trase. U stvari. Ovo oni kažu kao dvije zato što je Unibus i Unibike a ovaj je teretni program gore. Evo dakle, oni koji nemate još certifikat to sam isto htio još jednom naglasiti trebate samo sačekati maj certifikati onda kad bude prebačeno onda će se ovaj ćete ih ili naručiti ili ovaj isprintati van Evo pošto je 10 sati već ja vam se zahvaljujem ovu prezentaciju ću obraditi, posložiti kako treba, možda još dodati neke neke pomoći pa pa ću ih postaviti van, da možete koristiti, da date ljudima, da se lakše snađu u back office -u. Eto, hvala vam lijepo na pažnji, želim vam i dalje ugodnu večer, oni koji idu spavati, laku noć, i vidimo se, čujemo se, i da, još je važna informacija, u srijedu smo dobili link za međunarodni webinar, mislim da će biti 19 sati ili 19.30, čim dobijem link ja ću objaviti. Ja neću biti tu, bit ću u Budimpešti, ali Senka Tavčar bi trebala prevoditi, sutra ćemo to sve organizirati, tako da ko bude mogao da sluša i webinar. Eto, laku noć svima i veliki pozdrav.